edikt o cijenama zapravo gdje je, vidimo s obzirom na vremensko razdoblje u kojem je Dioklecijan pokušao napraviti te promjene, čekao jako veliko iskustvo i životno i vladarsko da bi se pokušao uhvatiti u koštac s bogatima, gdje je naslovio dekrete, prijetio se kaznom smrću i nije želio da budu odstupanja u cijenama koja će biti veća od tržišnih sa prihodima i profitom koji je on to predvidio. Međutim, bogatašima je to bilo teško ismijavanje, Dioklecijan je tu doživio ogroman fijasko i možemo reći da je to bila jedna od njegovih neuspjelih aktivnosti. Ono što je iznimno važno da je Dioklecijan bio prvi vladar koji je otišao u mirovinu. Imao je vlast i otišao s vlasti. To je iznimno rijetko zapravo da se uopće događa da netko otiđe s vlasti, da da poluge vlasti nekom drugom. To je podatak sam po sebi neobičan koji nam potvrđuje koliko je Dioklecijan iz tog vremenskog razdoblja bio iznimno velik, mudar i razborit vladar. Osim toga, vrlo brzo je njegov nasljednik došao na vlast, pokušao ga potaknuti da se vrati, on nije želio, sasvim sigurno da to ima nekakve veze s smrću njegove kćerke, sa smrću njegove supruge i možemo reći nesretnog privatnog života koji je uslijedio po navedenom pitanju, ali kada su ga zvali da dođe na vlast, on je rekao da ne želi ponovno biti car, da je ostavio carstvo i da želi uzgajati kupus i da se želi posvetiti uzgajanju zapravo i održavanju svog vrta, što dovoljno govori o tome koliko je bio uporan i ustrajan u svojoj namjeri. Ono što ćemo sada pogledati zapravo je rekonstrukcija Dioklecijanove palače, pa ćete nekoliko sekundi u tome uživati. Elemente uključuje elemente vojnih logora, dvoraca i vila. Palačina je jedinstvena struktura, snažni zidovi i stražarske kule karakteristike su rimskih vojnih logora. Možemo reći zapravo za tu palaču da je napravljena, kao što vidimo, po uzoru na vojni logor. Dimenzije su otprilike 215 puta 175, ima dvije glavne ulice, to su Cardo i Decumanus, ima 16 kula koji potvrđuju njenu obrambenu vrijednost. Ispod Dioklecijanove palače dijela se nalazi podrum, u samom podrumu se nalazi bunar u kojemu i danas ima vode. Možemo reći da je unutar te palače postavljeno čak 8 sfingi iz Egipta, a te sfinge potvrđuju još veću važnost Dioklecijana koji je to gradio sa Grcima vjerojatno, i imamo dva imena Zotikosa i Filota koji su bili arhitekti iz tog vremenskog razdoblja. Ovdje se nalazi njegov mauzolej, ovo je vjerojatno bio stambeni dio, ovo je pretpostavljamo bio javni dio. Možemo reći za tu palaču još činjenicu da i dan danas je stopljena zapravo sa srednjovjekovnom kulturom i moramo opovrgnuti zapravo legendu da je on ubio Svetog Dujma. To uopće ni istina, niti je imao veze sa zaštitnikom Splita. Ono što ćemo dalje zapravo spominjati je vezano uz, možemo reći, Konstantina koji je uslijedio. Imamo dvije karakteristike iz njegovog razdoblja. To je da je kršćanstvo učinilo legalnom vjerom, a druga je da je učinilo ono što je bilo očigledno, da zapadno rimsko carstvo i Rim više nisu carstvo omogućavalo ono što je. Konstantinopol je utemeljen oko 320. Na njegovim temeljima je nastao
možemo reći Carigrad, istočno Rimsko carstvo sve više omogućava prosperitet i održavanje ovoga što je Dioklecijan zapravo stvarao u svom životnom razdoblju. Ono što se očekuje od učenika zapravo su odgovori na pitanja kojih nema mnogo i koja nisu teška, a ako vas zanima gdje to možete pogledati, imate Rimsko carstvo. Prvi dio, pogledajte link i spustite tekst koji se nalazi na e-sferi, digitalnom udžbeniku i tako ćete odgovoriti na pitanja koja su potrebna. Ova pitanja se odnose samo na ovu nastavnu jedinicu. S Konstantinom se nismo previše bavili jer je Dioklecijan bio iznimno zanimljiv, a i po načinu vladanja zapravo Konstantin je u dobroj mjeri nastavio ono što je uspostavio i sam, možemo reći, Dioklecijan. Hvala vam na suradnji, na pažnji i vidimo se uskoro. Doviđenja.